Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Za početak današnjeg dnevnika želimo u ime građana Rijeke izraziti sućut obitelji i bližnjima preminulog predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Borisa Šprema. On je danas uz najviše vojne časti pokopan na Mirogoju. Broj nezaposlenih u Primorsko-goranskoj županiji dalje raste, u čiji prilog svjedoče statistički podaci iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Do kraja godine ćemo moći govoriti o crnoj statistici jer se vraćaju sezonski radnici koji se nakon ljeta opet prijavljuju na biro. O svakodnevnoj bitci za preživljavanje slijedi prilog Ive Pranjić. Poražavajući brojevi dalje stižu iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Prosječan broj nezaposlenih osoba tijekom prvih 8 mjeseci 2012. godine je bio 17.987 nezaposlenih osoba, što je nešto malo povećan broj odnosu na isti period prošle godine za 0,1%. Sve govori u prilog ako će se ovakav trend nastaviti i dalje. Sad ćemo imati 9 i 10 i vjerojatno ono što je svaki godine trend, povratak sezonskih radnika, pa ćemo onda imati i drugčiju možda sliku. A nezaposleni se snalaze kako znaju i umiju. Dosta teško povremeno nekako radim, snalazim se, ali izuzetno teško. Vidite li bolje sutra u svemu ovome i današnjoj situaciji u Hrvatskoj? Bez daljnjega ne. Ne, nisam optimist iz razloga što nema nikakve, nažalost, podloge za bilo kakav optimizam. Prije je bilo bolje, a sad je puno drugačije. Tako, muž radi pa ajde. Nego ova se trudi sa moje savjetnice, ne mogu reći da ne, ali svako ima nekog svog. Nažalost, ja imam nekih 50 godina, već iza 35 već ste stari, ne znam. Žena nezaposlena, ja radim i sve je, ajmo reći, na meni, ne. Što se tiče novaca, a ostalo znate i sami. Razdoblje nezaposlenosti nije lako podnijeti. Svaka osoba na neki način mogla sama poraditi na sebi u smislu da traži pomoć od drugih ljudi, od obitelji, da se osjeća korisnim, da na neki način nešto možda i samo inicijativno počne raditi i tako dalje, da u stvari taj osjećaj beznađa se smanji. Lakše reći nego napraviti, jer u vremenima kad se otkazi samo nižu, teško je vidjeti svjetlu budućnost. A kako bi red na birovu bio što manji, udruga Smart odlučila je doskočiti tom problemu. Pozivaju sve dugotrajno nezaposlene visoko obrazovane osobe da se priključe programu u kojem će se osposobiti za daljnji rad u neprofitnim sektorima civilnog društva. Projekt je usmjeren na povećanje zapošljivosti i fleksibilnosti te će trajati 18 mjeseci. Financiran je od strane Europske unije, a predviđena kvota je 80 do 100 polaznika. Osim teoretskog dijela omogućit će se i stjecanje praktičnih vještina. Budući da je zabilježen trend kontinuirane zapošljivosti unutar organizacija civilnog društva, cilj je zainteresiranima pružiti potrebna znanja koja su bitna za rad u neprofitnom sektoru. Projekt uključuje niz različitih aktivnosti, set aktivnosti koji se odnosi na programe izobrazbe kroz koje će dugotrajno nezaposlene visoko obrazovane osobe steći znanja i iskustva kako napisati projekt za sredstva europskih fondova, kako provesti projekt, kako voditi projekt, kako izraditi proračun. Na sutrašnji dan 5. listopada obilježava se Međunarodni dan učitelja. Prilika kako bi se osvrnuli na porušeni dignitet hrvatskih prosvjetnih djelatnika. Građani smatraju kako najveći problem leži u općem padu društvenih i moralnih vrijednosti koje vlada pokušava ispraviti uvođenjem građanskog odgoja u škole. Koji je sljedeći? Barbara. Bi. Unatoč teškom poslu, mnogi su učitelji i dalje optimistični. Da slušaju, itekako da slušaju. Niko, svi slušaju, tako je. A građani ne misle tako. Imali smo do 8 sati, nismo smjeli ići vani, onda kad izađemo vani moramo sa roditeljima i tako dalje. Inače, poštivanje prema učiteljima bilo je jako strogo i kažnjavalo se. Možda se promijenilo, samo je bio jako dobar odnos kad sam ja bila mala. Mi smo učitelje obožavali, odnosno učiteljice. Ona je bila autoritet ili on, to su bila druga vremena. A danas je to, možda ni nije drugčije, ovisi o osobama i ovisi o djeci, ili kako djeca
školu prihvataju? Pa bilo je respekta, prije više nego sad. Na koji način se kažnjavalo neposlušne đake? Pa, a ne znam, mislim sa zadaćama i ocjenama i onda bi se djeca smirila, sad više nije tako. Bilo je dobro, imali smo više respekta, definitivno. Respekta, malo straha i tako dalje. Kako se kažnjavalo nepodobne učenike, odnosno ne nepodobne nego neposlušne? Mislim da su uspjeli nekako održati ravnotežu, bez nekakvih striktnih mjera. Ministarstvo nastoji to promijeniti novim praksama učenja dobrog ponašanja. Vjerujemo da će sigurno uvođenjem dva nova kurikuluma koje je ministar Jovanović donio, dakle kurikuluma za građanski odgoj i kurikuluma za zdravstveni odgoj, uvelike unaprijediti odnos učenika i nastavnika. Posebno zapravo treba naglasiti ovaj kurikulum koji je ministarstvo donijelo, a to je kurikulum građanskog odgoja. A do tada svatko ima svoje metode i znanje kako bi trebalo biti. Što je škola otvorenija, što se više ulaže u djecu, u roditelje, onda zasigurno neće izostati ti pozitivni učinci. Dapače, roditelji to primjećuju, roditelji to doživljavaju vrlo pozitivno. Ja bih rekla da u stvari svaka škola nosi neki svoj pečat. Karakteristika obavljanja tog teškog i složenog društvenog zvanja koje je uvijek nekako na marginama društva i na marginama razvoja već jako dugo, a zapravo bi trebalo biti na prvom mjestu. S malim primanjima za odgovornost koju imaju, učitelji dalje uspravno drže glavu i za svoje đake imaju samo dobre riječi. Svaka generacija je sama za sebe posebna. Prema tome nema tu ko je bolji, ko svi su oni dobri. Samo s njima treba znati. Osim znanja, vjerujemo da je potrebno i mnogo strpljenja, ali i velika ljubav prema zanimanju kojeg su odabrali. Kako prepoznati srčani infarkt i moždani udar te kako pružiti prvu pomoć samo su neke od tema radionice kojom je u klubu umirovljenika Trsat obilježen Međunarodni dan starijih osoba. Ljudi često ne znaju kako reagirati i pomoći osobama koje u njihovoj blizini imaju problema sa srčanim ili moždanim infarktom. Što i kako učiniti, odnosno postupiti, naučili su, odnosno podsjetili se uz stručno vodstvo. Kuća je jedno prilično opasno mjesto. Svašta se može dogoditi, trujni udar, ne znam, nekakav pad, nekakav. I stvarno je važno u prvom trenutku nekome pomoć, jer se to može dogoditi i najgore radi neke sitnice, tako da je ovo prilično važno. Članovi kluba trsatskih umirovljenika sa zanimanjem su pratili prezentacije, a potom i sami vježbali na lutki. Poučno je, mislim, nakon toliko godina da opet malo probate i vidite jer se sve nešto mijenja. Sad su ove lutke koje dišu, prije smo mi imali drukčije. Međunarodni dan starijih osoba idealno je poslužio kao prilika za kvalitetnu edukaciju. Infarktna stanja i moždani udari vodeći su uzroci smrtnosti stanovnika Primorsko-goranske županije. Mislim da je to jedna prezentacija koja bi trebali svi znati. Jer ovo je danas došlo vrijeme da ne znaš dite šta čeka. I mislim da je ova prezentacija ovima koji su tu bili će poslužiti. Mi smo nešto znali, a nismo toliko koliko smo danas čuli. Sljedeće godine redovito će se provoditi program prevencije bolesti srca i krvožilja uz edukaciju. Smatra se da nijedna država nije toliko bogata da ima gušću mrežu prve pomoći od toga da unutar 10 minuta mogu stići. Ko se zatekne unutar tih 10 minuta, ako zna pružiti prvu pomoć, ako se ne boji pružiti prvu pomoć, može spasiti čovjeku život. Uz pjesmu polaznika dječjeg vrtića Delfin i edukativne materijale koje su prolaznicima dijelili polaznici učeničkog doma pod Murvicem, prigodno je obilježen Svjetski dan zaštite životinja. Na svoj spontani i uvijek simpatičan način čestitala su djeca napušteni psićima iz azila Svjetski dan zaštite životinja. Ja imam pasa, bijeli je labrador, imam konotaljnone. Tužne su sudbine napuštenih pasa, nekad nečiji ljubimci danas u potrazi za dobrim ljudima koji će nakon vrijednih volonterki nastaviti brinuti se o njima. Kad već dođu kod nas u azil,
više nije problematično. Problematično je to što ih ima još uvijek dosta po cesti, a i u neadekvatnim uvjetima kod vlasnika, nažalost. Naša je sugovornica punih 16 godina volonterka u udruzi, razočarana nebrigom vlasnika koji tako jednostavno i lako zaboravljaju na svoje ljubimce. Ljudi su nekad neodgovorni, ima ljudi koji strašno brinu o svojim ljubimcima, a ovi drugi uzmu životinjicu kad je se zasita i jednostavno ju se riješe na razno razne načine, nehumane. Mi smo ogorčeni na to. Evo, baš sam sad čula, jedna gospođa je došla sa pričom da je jedan njen susjed izbacio nekog psića kod peveca u jednu rupu i kad su izlazili iz peveca da je taj pasić bio izvan te rupe i sjedio i čekao da oni dođu nazad po njega i sad ne znamo šta je sa tim pasićem. Tužne su priče volonterki kada su životinje o kojima se brinu u pitanju. Jednostavno boli nečiji nemar i neljudsko ponašanje. Žalosno je kad pas provede život na lancu. Bez adekvatne kućice, bez adekvatne hrane, jednostavno stave ga tamo na lanac i to je njegov vijek, to je njegov život, ne zna za ništa drugo. Apelira se na sve ljude dobrog srca koji imaju barem malo senzibiliteta za životinski svijet da pomognu donacijom hrane ili nečim drugim potrebnim za održavanje privremenog azila za napuštene pse u Viškovu. Načelnici općine Medulin i Slovenske Cerklje na Gorenjskem potpisali su danas u Medulinu povelju o bratimljenju kojem dvije općine započinju jačanje međusobne suradnje. Susret predstavnika delegacije dviju općina započeo je na Medulinskoj placi svečanim dočekom gostiju iz Slovenije, a nakon kraćeg upoznavanja u Medulinskoj vijećnici nastavljen je službeni dio susreta uz predstavnike općinskih struktura dviju općina. Nakon kratkog upoznavanja i predstavljanja glavnih značajki svake općine ponaosob, načelnici Goran Bujić ispred Medulinske i Franc Čebulj ispred općine Cerklje na Gorenjskem svečano su potpisali povelju o bratimljenju, koju je sa 20.000 eura poduprla Europska unija u okviru programa Europa za građane. Ideja za bratimljenje dviju općina rodila se prošle godine prilikom sajma tipičnih istarskih proizvoda na skijalištu Krvavec, koji se nalazi u općini Cerklje, koja ima nešto više od 7000 stanovnika, 400 obrtnika, a 16% njenih mještana bavi se poljoprivredom. O područjima moguće suradnje dvoje čelnika općina ističu. Turizam je, dakle, Krvavec, kod njih zimski turizam i kod nas, naravno, Medulinska rivijera. I zaista ima puno razloga za suradnju. Ono što mi se kod njih posebno sviđa, to je općenito komunalna opremljenost i način na koji su uspjeli u biti isfinancirati infrastrukturu kroz sredstva Europske unije. Dakle, tu će nam zasigurno biti vrlo bitan i ključan partner kod narednih projekata, ali i kod iskustva kako uopće doći do tolikih sredstava za izgradnju komunalne infrastrukture. Najviši cilj nam je to da se izmjenjaju svi možni kontakti sa vašim agencijom i preko općine, preko svih koji radi na turizmu u zimskom vremenu, da ne ide u druge zemlje Europe i da dolazi kod nas u općinu, skratko na smučiće Krvavec, i to nam bude baš puno dobrodošlo, suviše po onim koji se bavi sa turizmom. Nakon potpisivanja povelja u Medulinskom društvenom domu održano je predavanje za male i srednje poduzetnike o mogućnostima korištenja europskih fondova. Tijekom trodnevnog susreta u subotu je na Medulinskoj rivi od 9 do 13 sati predviđen festival umirovljenika uz nastup folklornih društava dviju općina, kojeg će pratiti i naša kamera. A gradski odbor HDZ-a Labina zalaže se za referendum oko izgradnje Plomina 3. Termoelektrana Plomin 3 na ugljen, koja se planira graditi u Plominskom zaljevu, jako je veliki projekt koji će znatno izmijeniti uvjete života na istočnoj strani Istarskog poluotoka, a pogotovo na Labinštini, kazala je na današnjoj konferenciji za novinare na temu Plomina 3 predsjednica općinske organizacije HDZ-a Svete Nedelje Tatjana Mrkonjić, te nastavila. Stoga sudbini tog projekta ne mogu odlučivati pojedinci, već se odluka mora, postrojenje ne može izgraditi, već treba donijeti narod Labinštine, Istarska županija, i to na referendumu koji treba organizirati Skupština Istarske županije.
tajnik HDZ-a Svete Nedelje Dejan Griparić ustvrdio je kako Plomin 3 na ugljen ne zadovoljava odredbe ni programa prostornog uređenja Hrvatske, kao ni odredbe županijskog prostornog plana, a toga se, kako je kazao, moraju svi pridržavati ako smo pravna država, a što jesmo, dodao je. Labinština je, kao što znamo, dosta devastirana obzirom na zagađivačku industriju koja se nalazi na njezinom području i ne treba je još više devastirati. Nikakve naknadne rente i tako dalje ne mogu nadomjestiti zdravlje i živote ljudi koji žive na ovom području. Tatjana Mrkonjić kazala je i kako bi nova termoelektrana uz već postojeću ugrožavala zdravlje ne samo Labinštine, već i šire okolice, odnosno više od 150 tisuća stanovnika. Stoga molimo svih da se od tog projekta odustane, ustvrdila je Mrkonjić i dodala. Svjesni smo da našoj zemlji nedostaje električne energije, no to ne znači da se mora izgraditi termoelektrana 3 na ugljen po svaku cijenu. Labinština opskrbljuje strujom nekoliko županija i mislimo da je to sasvim dovoljno. HDZ Svete Nedelje ustraje na tome da se termoelektrana na plin maksimalne snage do 300 MW može odmah početi graditi, obzirom na to da je plin u neposrednoj blizini Plomin luke i da je to ekološki energent. HDZ-ovci Svete Nedelje zalažu se za alternativne izvore energije, a zaključili su kako ni u općini Sveta Nedelja nitko nema mandat da potpisuje bilo kakve dokumente vezane uz Plomin 3, stoga općinski vijećnici, kako su kazali, trebaju donijeti samo jedan zaključak, a to je da građani traže referendum. Na novinarsko pitanje zašto nisu protiv Plomina 3 na ugljen bili u vrijeme kad je na vlasti bila njihova stranka, koja je i donijela projekt izgradnje Plomina 3 na ugljen, Dejan Griparić je rekao. Međutim, kao što znamo, ta vlast tu, taj projekt nije realizirala. Zbog čega se taj, a mogla ga je realizirati, zbog čega se taj projekt nije realizirao? A ja pretpostavljam zbog toga što je ta vlast slušala narod iz kojih je redovito dolazio na različite načine pritisak da se u takav projekt ne ide. I zbog toga se takva elektrana, kao što znamo, nije napravila za vrijeme vlasti HDZ-a. Sada je na vlasti koalicija, znači imamo novu vlast, i sad vidimo kako idu pripreme i procedure oko tog projekta. I stigli smo do sportskih minuta. Nakon uvjerljive pobjede i odlične igre protiv Šibenika, vaterpoliste Primorja očekuje pak zahtjevniji protivnik, Crnogorska Budva. Igrači priželjkuju uz glasnu podršku s tribina nastavak pobjedničkog niza. Ponovo će se u subotu od 20:30 tresti tribine plivališta na Kantridi. U drugom kolu Jadranske lige Primorjaši dočekuju vaterpoliste iz Budve. Riječ je o ekipi vrijednoj respekta, ali izmijenjenog sastava u odnosu na prošlu sezonu. Nešto su i oni rekonstruirali, momče otišli su neki igrači, neki novi stranci su došli, tako da se manje više radi od jednoj dosta kvalitetnoj momčadi, disciplinirano, tvrdoj, koja će igrati jedan organizirani vaterpolo i mi moramo biti na visokom nivou da bi osvojili bodove. Nema nepoznanica, protivnici se jako dobro poznaju. Objektivno, Primorje je favorit u tom dvoboju, ali oprez je uvijek potreban kako bi se isključila mogućnost bilo kakvog iznenađenja. Ta Budva će pokušati umrtviti našu igru jer svima je cilj probati svest na pozicionu obranu, poziciju napad, gdje će svi tražiti tu neku priliku protiv nas. Jer igramo dosta neugodan stil koji ne odgovara momčadima poput Budve i ovih drugih. Tih malo možda neiskusnijih momčadi, što bi rekao, jer idemo dosta, igramo na tu kontru i to njima nikako ne paše. Pouzdani čuvar mreže riječkog sastava dobro poznaje snagu i mogućnosti crnogorske ekipe. Momčad koja je voljela umrtviti ritam igre, što će manje više, pretpostavljam, pokušavati sve ekipe i svi naši protivnici, s obzirom da stvarno raspolažemo sa 5-6 stvarno brzih igrača, dakle kontraša. Normalno da je puno lakše igrati kad damo par laganih golova iz kontre. U 7 dana igrače Primorja očekuju čak 3 utakmice, naporno, ali još slađe ostvarili se pobjede u tim susretima. Iako se u isto vrijeme igra nogomet na nedalekom stadionu, iz kluba pozivaju gledatelje da dođu na utakmicu u što većem broju. Očekuju ih i nagradne igre, te dobra zabava. Nakon neugodnog poraza kod kuće protiv Osijeka u posljednjem prvenstvenom susretu pulskog prvoligaša nogometni klub Istru 1961. u 11. kolu Max TV-a prve hrvatske nogometne lige očekuje teško gostovanje na Kantridi protiv Rijeke. No unatoč tome trener Puljanja vjeruje kako će njegova ekipa donijeti pobjedu. Pamić je na konferenciji za novinare najavio kako je njegova momčad, unatoč tomu što je Rijeka favorit, spremna za taj izazov i da će igrati na pobjedu, iako bi, kaže, povoljan bio i remi.
Važno će pritomu, ističe strateg Puljana, igrati čvrsto, agresivno, koncentrirano i s dozom bezobrazluka u striktna pokrivanja protivničkih igrača. Mi ćemo se postaviti kao i do sada. Imamo snage, moći, znanja, kvalitete da se odupremo. Svjesni i takako činjenice je Rijeka veoma moćna, pogotovo na Kantridi na svom domaćem terenu, gdje imaju vrhunsku atmosferu, pogotovo ove sezone. Jako se bojim tih prekida igre. Tu ako budemo pravi i ako budemo uspjeli odgovoriti s ovim igračima koji će uopće moći nastupiti na njihovu agresiju i čvrstu igru, onda smo u mogućnosti velikoj da osvojimo bodove. Što se sastava tiče, trener Puljana neće moći računati na požutjelog Blagojevića i ozlijeđenog Pamića, a među putnike za Rijeku najavio je i Šarbinija. Pamić je komentirao i ovo tjedno udaljavanje iz momčadi trojice igrača, Stranatića, Ljubovića i Linića. Prvo što ću reći to je da uopće se ne osjeti trzavice. Vjerujte mi 100%, mi smo samo napravili u klubu ono što smo morali. Definitivno morali, bili prisiljeni zato što su određeni igrači odbili trenirati, znači odbili svoju obavezu, ne bilo kojih razloga, to ne znaju ni oni sami objasniti, međutim mi nismo htjeli preći preko toga. I tu je priča završena. U povoljan rezultat protiv Rijeke vjeruje i njihov dojučerašnji prvotimac Igor Čagalj, koji je naznačio kako će najvažnije biti u prvih 15 minuta ohladiti domaćina u njihovim napadima. Sigurno da očekujem jednu dobru utakmicu i nastavak naših dobrih igara od zadnjih par kola i sigurno ako odigramo dobru utakmicu da se možemo nadati bodovima. Put Rijeke Puljani kreću u subotu na dan utakmice koja se igra u 19 sati na stadionu Kantrida, a vodit će sudac Damir Batinić iz Osijeka. Još da vidimo kakvo nas vrijeme očekuje budući da je produženi vikend pred nama. Sutra pretežno sunčano, vjetar slab. Jutarnja temperatura biti će 20, a dnevna 23 stupnja Celzijevih. U subotu sunčano sa mogućim poslijepodnevnim pljuskovima. Jutarnja temperatura biti će nešto viša nego dnevna i iznosit će 21 stupanj Celzijevih. Za kraj tjedna kiša, dok će početak donijeti uglavnom stabilne vremenske uvjete. Dnevna temperatura zraka kretat će se između 19 i 21 stupanj Celzijevih. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u Dnevniku. Hvala vam na pozornosti i ostanite i dalje uz program RIT TV-a. Lijepi pozdrav i doviđenja.